negaciju te realnosti od strane vlade Republike Hrvatske. Dakle, na primjeru obrtnika grada Vukovara pokazali smo da je račun za struju u pekarama, frizerskim salonima, ugostiteljskim objektima, proizvodnim pogonima rastao po 3 puta. Dakle, na primjeru jedne konkretne pekare, znači zamislite bilo koju pekaru u svom mjestu, troškovi struje su rasli sa 6, na primjer ove vukovarske pekare, na 18.000 kuna. Osim toga, iznio sam i podatak gdje svi gradovi, sve općine, sve tvrtke dobivaju redovno račune za struju. Ti računi za struju temeljem javne nabave ponude koju smo u gradu Vukovaru dobili je preko 300% viša u odnosu na isti period prošle godine, odnosno cijelu prošlu godinu.